Dobrodošli u video predstavljanje novog Renaulta Zoe. Provjerit ćemo značajke ovog pristupačnog i praktičnog električnog automobila. Krenimo! Priča o novom Renaultu Zoe počinje njegovim izgledom. Upečatljivim novim izgledom ovog gradskog automobila koji predstavlja mjerilo u svijetu električnih automobila. Novi Zoe krasi prepoznatljiv potpis u obliku slova C koji je istovremeno elegantan i učinkovit. Full LED svjetla imaju velik domet, troše malo energije i dugotrajna su. Novi prednji kraj, obnovljene linije koje se protežu uzduž poklopca i kromirani umeci naglašavaju njegov suvremen i inovativan dizajn. Renaultov logotip u obliku dijamanta u središtu prednje maske diskretno i elegantno skriva priključak za punjenje. 9 dostupnih boja, uključujući i 3 nove boje. Seladom plavu, biserno bijelu i flam crvenu. Evolucija dizajna vidljiva je i na prednjem kraju. Elegantne obline prethodne generacije spajaju se s odvažnim, upečatljivim linijama. Pogledajte i uživajte u rezultatu. A sada pogledajmo stražnji kraj novog Renaulta Zoe. Posve LED stražnje svjetla i njihov vodoravni svjetlosni potpis sada su crveni za još veću vidljivost. Spoj elegancije i sigurnosti. Novi je Zoe ostao kompaktno električno vozilo. Savršen je za parkiranje u gradu i svladavanje uskih uličica. Kompaktan izvana, ali prostran iznutra. Dobro ste čuli, novi Zoe nudi dovoljno prostora za 5 putnika i njihove stvari. Novi je Renault Zoe električni auto s velikim prtljažnikom. 338-litreni prtljažnik dovoljan je da u njega pohranite sve što vam je potrebno za izlete vikendom, sportske aktivnosti, odmor, svakodnevnu vožnju. Baš sve što želite ponijeti. Što više, dvostruka podnica omogućuje vam da u nju pohranite kabel za punjenje i tako u potpunosti iskoristite prtljažni prostor. Zatreba li vam dodatan prostor, preklapanjem stražnje klupe povećat ćete obujam prtljažnika s 338 na 1225 litara. Pravi mali kamion vama na usluzi. Novi Zoe poziva vas da uskočite i zgrabite upravljač. Kako mu se približavate s karticom slobodne ruke u džepu, Zoe vas pozdravlja paljenjem svjetala, rasklapanjem retrovizora i otključavanjem vrata. To je prava VIP dobrodošlica. Kako biste zaključali automobil, morate se samo odmaknuti. U njegovu će vas unutrašnjost namamiti suvremeno, napredno i udobno okruženje. Kvalitetni materijali i završna obrada učinili su unutrašnjost privlačnom i ugodnom na dodir. Potpuno obnovljena armaturna ploča odlikuje se mekanom, fleksibilnom, vrhunskom završnom obradom. Preslake sjedala izrađene su od recikliranog tekstila. Rasporedi i materijali unutrašnjosti te ugrađeni zasloni pridonose toplom, ugodnom ozračju. 10-inčni zaslon smješten iza upravljača ujedno je svijetao i prilagodljiv. Možete personalizirati ambijentalno osvjetljenje, prikaz informacija navigacijskog sustava i još mnogo toga. 9,3-inčni zaslon na gornjem dijelu središnje konzole odlikuje se jasnim prikazom i jednostavnom uporabom. Omogućuje jednostavan pristup čitavom nizu korisnih usluga i aplikacija. Sustav je vrlo intuitivan i ergonomičan za uporabu, poput pametnog telefona. Nova elektronička ručica mjenjača i shifter smještena je u podnožju središnje konzole. Služite se elegantnom i naprednom ručicom mjenjača kako biste promijenili način rada jednostavnim pritiskom gumba. Parkirna kočnica sada je elektronička i automatska. Kočnica će se aktivirati čim se auto zaustavi. Jedna briga manje za vas. Ne samo da olakšava život, ova nova značajka stvara dodatan prostor za pohranu. U pretince putničkog prostora obujma 25 litara stanu svi predmeti kojima se svakodnevno služite. Tu je i bežični punjač vašeg pametnog telefona. Praktično, zar ne?
2 USB utičnice nalaze se u prednjem dijelu putničkog prostora, a 2 u stražnjem. Za 3 putnika koji usto uživaju u svojim prostranim mjestima, visoki putnici cijenit će izdašan prostor za noge. A za svoje najmlađe možete ugraditi 2 dječje sjedalice zahvaljujući pričvrsnim točkama Isofix. Sve to pridonosi sigurnosti i bezbrižnosti vas i vaše obitelji. Nakon što se svi udobno smjeste, dovoljno je pritisnuti gumb da biste krenuli. Novi je Zoe povezano vozilo. Multimedijskom sustavu i digitalnim uslugama lako ćete pristupiti putem velikog dodirnog zaslona. Cjelokupno sučelje jednostavnije je i intuitivnije, a sam je zaslon vrlo odzivan. Ugrađena 4G veza znači da se digitalnim uslugama možete služiti i u vozilu. Usluga TomTom pruža informacije o prometu u stvarnom vremenu te vas obavještava o kritičnim točkama. Možete provjeravati i vremensku prognozu ili dostupne punionice na vašoj ruti. Pretraživanjem adresa putem usluge Google Search možete pronaći željeno odredište, čak i ako ne znate točnu adresu. Samo unesite nekoliko ključnih riječi i to je to. Jednostavno i učinkovito. Možete povezati svoj Apple ili Android uređaj putem sustava Renault Easy Link kako biste pristupili svojim kontaktima te preuzimali ili upućivali pozive. Putem sustava Apple CarPlay ili Android Auto pristupite aplikacijama kao što su Waze, Deezer i uživajte u omiljenim pjesmama bez prestanka. Glazba u potpunosti prožima unutrašnjost novog Renaulta Zoe. Uživajte u vrhunskom glazbenom iskustvu zahvaljujući audio sustavu Bose sa 6 zvučnika i jednim dubokotonskim zvučnikom. U povezanom iskustvu novog Renaulta Zoe možete uživati i izvan vozila. Daljinski se povežite sa svojim vozilom putem aplikacije za pametne telefone My Renault. Provjera dometa, rasporeda punjenja i preostalog vremena punjenja nikad nije bila jednostavnija. Svoje putovanje možete organizirati jednim klikom. Aplikacija automatski predlaže punionice na vašoj ruti. Kliknite na Potvrdi i pošaljite odredište svojem automobilu koji će zatim rutu prikazati na zaslonu navigacijskog sustava. Brzo i učinkovito. Kao šlag na torti, aplikacija vas čak može navesti do vašeg vozila. My Renault locira automobil, navodi vas do njega, a nakon što se smjestite, navodi vas do odredišta. Električna vožnja nikad nije bila jednostavnija. Vožnja električnog vozila jednostavna je i zabavna. Novi Renault Zoe izmamit će osmijeh na vaše lice. Prva razlika koju ćete primijetiti u odnosu na vozila pokretana konvencionalnim motorom jest tišina u vožnji. Osluhnite kako je tih. Poboljšana zvučna izolacija prigušuje vanjsku buku i smanjuje vibracije kako biste opušteno uživali u vožnji. Druga razlika u odnosu na vozila pokretana konvencionalnim motorom jest odzivnost. Novi je motor podigao performanse ovog gradskog automobila na novu razinu. Motor snage 100 kW, odnosno 136 konjskih snaga, omogućuje snažnije ubrzanja s mjesta ili pri pretjecanju, kao i veći užitak u vožnji. Sigurno ćete izazvati čuđenje kada se na semaforu upali zeleno. Kako bi vožnja bila jednostavnija i udobnija, na raspolaganju su vam dva načina rada kojima možete upravljati putem elektroničke ručice mjenjača. Način rada D za automatsku vožnju uz standardno prikupljanje energije kočenja kada otpustite pritisak s papučice gasa. I način rada B zbog kojega gotovo da nećete morati dodirivati papučicu kočnice. Kada otpustite pritisak s papučice gasa, auto će samo usporiti kako biste vi manje trebali kočiti. Vožnja s pomoću samo jedne papučice iznimno je korisna u gradovima, na nizbrdicama ili u prometnim zastojima. Naposljetku, razlika između električnog i vozila pokretanog konvencionalnim motorom vidljiva je i na cesti. Novi Zoe u potpunosti je bez emisija, otud i njegovo ime. To znači da ne ispušta štetne emisije ili emisije CO2 u vožnji, zbog čega smanjuje onečišćenje zraka. Tišina, veći domet, bolje performanse, napredna i udobna unutrašnjost i sigurna vožnja dovoljni su razlozi da se odlučite za električno vozilo. Vožnja električnog vozila jednostavna je i vrlo sigurna.
Novi Zoe nudi visoku razinu sigurnosti za vas i ostale sudionike u prometu. Sustav za upozorenje na vozilo u mrtvom kutu, sustav za prepoznavanje prometnih znakova, automatsko kočenje u nuždi, upozorenje na izlazak iz traka i zadržavanje vozila u traku. Popis sigurnosnih sustava sve je dulji. I to s jednim ciljem, za sigurnu i opuštenu vožnju u novom Renault Zoe. Brojni sustavi za pomoć u vožnji olakšat će vašu svakodnevicu. Zahvaljujući automatskoj parkirnoj kočnici, više ne morate podići ručnu kočnicu prije izlaska iz vozila ili prilikom kretanja na uzbrdici. Praktično. U vožnji će vam pomoći i sustav automatskog obaranja dugih svjetala u slučaju približavanja vozila iz suprotnog smjera. Uz sustav Easy Park Assist, parkiranje je dječja igra. Sustav u potpunosti manevrira umjesto vas prilikom parkiranja. Bočno, okomito i parkiranje u koso nikad nisu bili jednostavniji. Novi je Zoe poduzeo sve da vam osigura udobniju vožnju. Puniti električno vozilo jednostavno je koliko i voziti ga. Svatko to može. I ne možete pogriješiti. Otvorite poklopac za punjenje, priključite kabel. I to je to. Punjenje započinje automatski, a signalno svjetlo omogućuje vam da provjerite razinu napunjenosti baterije. Putem aplikacije My Renault možete daljinski nadzirati punjenje. Možete zadati vrijeme punjenja ili provjeriti preostalo vrijeme punjenja putem svojeg pametnog telefona. Vrijeme potrebno za punjenje ovisi o punionici. To vrijedi za sve električne automobile, ali novi Zoe ima značajnu prednost. Punjač Chameleon omogućuje vam da u potpunosti iskoristite snagu punionice, što znači da svoj automobil možete puniti brže. Punionice je jednostavno pronaći putem aplikacije My Renault. Uz sve veći broj punionica diljem Europe, Zoe možete jednostavno i brzo puniti u gradu, na poslu, u sklopu supermarketa ili na autocesti. Na primjer, punjenjem putem brzog punjača na punionicama na autocesti povećat ćete domet za 150 km u samo pola sata. Dodatna je prednost novog Renaulta Zoe mogućnost punjenja kod kuće. Na kućnoj punionici Wallbox možete preko noći napuniti svoje električno vozilo do punog kapaciteta. Više ne morate čekati u redu na benzinskoj postaji. Baterija novog Renaulta Zoe odvest će vas još dalje. Nova baterija ZE50 omogućuje domet od 395 km nakon samo jednog punjenja. Dovoljno za cijeli tjedan vožnje bez punjenja. Prednost Renaulta Zoe leži i u njegovoj pouzdanosti. Renault je dugi niz godina radio na pouzdanosti baterije. Svaki od 600 njezinih dijelova moguće je popraviti, a Renaultovi stručnjaci obučeni su za održavanje i popravke električnih vozila. Sve kako biste se vi mogli opustiti i uživati u vožnji. Imamo dobru vijest. Novi Zoe nudi najbolji omjer cijene i dometa na tržištu. Jednostavno rečeno, domet Renaulta Zoe veći od većine konkurentskih modela. Iako neka vozila nude veći domet, mnogo su skuplja. Novi Zoe cjenovno je pristupačan automobil s brojnim opcijama financiranja. Posjetite našu internetsku stranicu kako biste konfigurirali svoje vozilo i doznali ukupnu cijenu svojeg Renaulta Zoe. Ne zaboravite da su troškovi održavanja električnog vozila niži od onih sličnih vozila pokretanih konvencionalnim motorom. To je razlog zbog kojeg se brojne tvrtke odlučuju za električna vozila. Zašto se onda ne biste i vi? Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Nadamo se da smo odgovorili na sva vaša pitanja o novom Renaultu Zoe. Ako vam se svidio ovaj video, molimo vas da kliknete na gumb like i pretplatite se na naš YouTube kanal. Za više informacija posjetite našu internetsku stranicu ili najbližeg koncesionara i dogovorite probnu vožnju u novom Renaultu Zoe. Hvala još jednom i vidimo se uskoro.